Stranke potpisnice dogovorile su kako će sa zajedničkim kandidatima za županijsku skupštinu izaći na lokalnim izborima 19. svibnja. Nositelj liste obrazložio je razloge zbog kojih je njihov partner upravo Stranka umirovljenika. Partneri su nam Stranka umirovljenika jer i poljoprivredni proizvođači, i obrtnici, i poduzetnici jednako teško žive kao i umirovljenici. I mi u biti kroz ovaj program i kroz ovu listu želimo poslati poruku da smo mi dvije stranke koje brinemo o najugroženijima slojima stanovništva koji najteže žive i da želimo biti njihov glas u županijskoj skupštini. Predsjednik Stranke umirovljenika Vinko Kuzmić naglasio je kako će se zajedno s koalicijskim partnerom HSS-om zalagati za brigu o ne samo umirovljenicima, nego i ostalim socijalnim kategorijama kojih je sve više. Zalagat ćemo se da na lokalnoj razini popravimo što bolje stanje, jer znamo sami da nam država postaje sve više i više socijalna država, prema tome moramo zaista mijenjati tu sliku, jer što je najgore, radna mjesta se sve dalje i dalje ukidaju, a umirovljenika sve više i više. HSS-ovci na lokalne izbore izlaze pod sloganom Budućnost i tradicija, naglašavajući činjenicu kako su oni jedina stranka koja će u svoj program i nastup ugraditi naziv selo. Nećemo staviti ruralni prostor, nećemo staviti nikako, stavit ćemo selo iz razloga jer osjećamo da selu treba pomoć, da se u selu trebaju stvoriti uvjeti kvalitetnog življenja za svakog stanovnika, za djecu, za mlade, za one koji se bave gospodarskom djelatnošću, ali isto tako i za one koji žele i koji trebaju dostojno dočekati starost u svojoj obitelji. HSS-ovci i Stranka umirovljenika s konferencije za novinare poručili su kako neće zaboraviti osobe starije životne dobi, te će se zalagati za njihov ostanak u obiteljima što je dulje moguće. U budućnosti je potrebno raditi na boljoj organizaciji društvenog života mladih na selu, te njihovo obrazovanje. Na kraju su istaknuli kako i dalje ostaju dosljedni, te će i u ovoj kampanji upravo očuvanje tradicije ostati temelj njihovog političkog zagovaranja.